Luka Romac, Martin Baturina i Nikola Pašiček. Mentor i voditelj Josip Grgurić. U ženskoj konkurenciji, rekli smo već, drugo mjesto osvojila je osnovna škola Čučerija, priznanje će primiti od gospodina Gorana Budovskog, predsjednika Školskog sportskog saveza grada Zagreba. Za Čučerije su nastupale Antonija Pavle, Iva Ožbor, Leonardo Dala, Magdalena Šošić, Nada Brunović, Patricija Mušić, Petra Čupec, Sara Sluk, Veronika Škrlin i Viktorija Matica. Mentori vodite Željko Lisičar. Evo nam i najboljih u muškoj konkurenciji. To su mladi nogometaši osnovne škole Antuna Gustava Matoša, kojima će priznanje uručiti Robert Hrvović, instruktor Zagrebačkog nogometnog saveza. I bivši reprezentativac, dakako. Za osnovnu školu Antuna Gustava Matoša danas su prvo mjesto osvojili Bojan Gobo, Filip Galijanić, Fran Čuljak, Ivan Šaranić, Ivo Radošević, Jako Burlica, Len Ilečić, Luka Blagojević, Nikola Ivković, Stjepan Kruljac, Vinko Rozić i Vinko Matijević. Mentori voditelj Tatjana Pećina. Kod djevojčica prvo mjesto pripalo je osnovnoj školi Brezovica. Imat će priznanja uručiti Ivan Jelenik, savjetnik za sport u gradskom uredu za obrazovanje. Za Brezovicu prvo mjesto osvojili su Barbara Vicevan, Dora Imprić, Ema Majić, Ema Šporčić, Emina Razić, Eva Mata, Lana Cerjan, Manuela Čižnešija, Sara Grdić, Tina Pršil i Vlatka Mustač. Mentor Ivan Mihalj, voditelj Zlatko Lučić. I ne zaboravimo nešto što je vrlo važno za pobjednike, dakle prvaci grada Zagreba u konkurenciji djevojčica i dječaka osvojili su u sve ove lijepe nagrade još i poklon palači karnice Milki, pa će se lijepo počastiti i zasladiti. A naravno, uz čestitke, šaljemo i najbolju želju na predstojećem državnom prvenstvu.